Poštovani gledatelji, dobrodošli u još jedan otvoreni studio. Danas razgovaramo o pjevačkom društvu Svetog Josipa Osijek, a moji današnji gosti su Miroslav Klajić, tajnik društva, i Ivica Bošnjak, predsjednik društva. Dobrodošli i evo, dobar vam dan. Hvala lijepa. Dobar dan. Hvala lijepo. Evo, za početak, prije nego što se osvrnemo na koncerte i na ono što vrijedno radite tijekom cijele godine i prijašnjih godina, nešto malo više o povijesti i osnutku društva. Za početak, pjevačko društvo Svetog Josipa iz Osijeka osnovano je 5.2.1994. godine u župnoj crkvi Svetog Josipa radnika iz Osijeka. Nastalo je kao dobrovoljna udruga vjernika koja je nastavila tradiciju crkvenog pjevanja zbornog i crkvenog, u stvari, i hrvatske i svjetske baštine. Uh-huh. Tako da to bi bio za početak. Evo. I onda društvo nastavlja Inače, svoju tradiciju. Inače, u župi četveroglasno se počelo pjevati 1970. godine. To baš sa božićnim pjesmama. Uh-huh. Ciljevi društva? To je zapravo prešlo iz tog nekog župnog pjevanja Mi smo se htjeli izaći malo iz same župe, izaći u grad, izaći u našu županiju, u državu, jel? Nakon tih demokratskih promjena. Uh-huh. Po ugledu na neka društva koja su postojala u Osijeku, bilo ih je 4-5 još u 19. stoljeću. I evo, onda smo se tako osnovali kao udruga. Koliko društvo danas broji članova? Pa društvo ima preko 35 članova, momentalno ima oko 25 pjevača. Uh-huh. I naravno, u potrazi ste za još njih. To nam je glavni cilj. Glavni cilj nam je upravo da nam pristupe mladi ljudi. Uh-huh. Mladi ljudi možda više vole lakše stvari, ali evo, mi njegujemo klasiku, dakle i svjetsku i hrvatsku, pa ovu priliku koristim da pozovem mlade ljude da dođu, srednjoškolce, studente, dakle vjernike, a posebno jer smo mi, evo kažem, udruga vjernika. Evo, vaši nastupi su zaista brojni, a međutim ova godina je posebna zato što je to godina, jubilarna godina milosrđa. Što to znači? Pa, Papa Franjo je krajem prošle godine otvorio jubilarnu godinu milosrđa, koja će trajati sada još 2-3 tjedna. Uh-huh. I mi smo naš program prilagodili tome, tako da smo od početka godine gostovali smo u bolnici za Dan bolesnika, pa smo imali korizmene koncerte u Osijeku i Slatini. Imali smo sada ovaj koncert godišnji kao baš posvećen godini milosrđa. Uh-huh. To je bilo prošle subote. Uh-huh. I dakle, ta naša ideja je bila da ovu godinu također naš rad posvetimo godini milosrđa. Evo, između ostalog, koncerti se održavaju i ne samo diljem Lijepe naše, nego i van Hrvatske. Pa da, mi smo imali nastupe u Ulmu u Njemačkoj. Uh-huh. Bili smo tamo pozvani i bili smo 2000. godine, jubilarna godina, u Rimu. To smo se sami organizirali. Tako da, evo, to su naša dva vanjska izleta, tako se može reći. Ostalo je sve ovdje u Hrvatskoj. Zadnji nastup smo imali u Zagrebu, kada je bilo sveto tijelo izloženo od Leopolda Bogdana Mandića. Uh-huh. Tako da tamo smo isto pjevali jednu misu. I evo, između ostalog toga, i u Rimu ste bili. Da. Zbog toga smo taj godišnji koncert koji je svake godine u 6. mjesecu koji mi organiziramo prebačen za 10. mjesec jer nismo stigli pripremiti taj koncert koji sad smo održali prije 2 tjedna. Znači, evo, 22. listopada je bio održan. Tko je nastupao? Kako je to izgledalo? Osim našeg mješovitog pjevačkog zbora, naša glavna zvijezda, bih ja rekao, je Danijela Pintarić. Uh-huh. Sopranistica iz komedije iz Zagreba. Inače, ona još kao dijete član župskog zbora i onda našega društva, i tako da nam redovito gostuje kad god može. Ja. Uh-huh. I dirigent je bio dr. Vladimir Peljhan. Uh-huh. To
to je bio njegov zadnji nastup. On u veljači bi bilo 23 godine kako je zborovođa našega mješovitoga zbora. Sada je od prošloga tjedna zborovođa Slaven Batorek. A korepetitorica je profesorica iz glazbene škole Mirta Masle. Pa evo, za sve one koji su možda propustili taj lijepi i važan koncert, možemo evo prikazati isječak kako je to izgledalo. Thank you.
Evo, imali smo prilike vidjeti jedan divan isječak sa koncerta. Međutim, on je bio i nadopunjen programom čitanja odabranih stihova. Da, već sam spomenuo da je Papa Franjo proglasio bulu lice milosrđa i onda smo mi uzeli dio tih tekstova, tako da u 3-4 navrata, da zbor malo predahne, su profesori Ljiljana i Josip Mandurić, supruga i supruge, jel? Oni su to čitali. Bilo je jako lijepo. Između ostalog, pjevana je vrlo poznata pjesma Ave Maria. Da, tako je. Od Karla Metikoša izvela je Danijelo Pintarić, koji je naš član od malih nogu i sada je u Zagrebu i nikada još nije se dogodilo da se ne odazove našem pozivu za sudjelovanje u bilo kojem našem ili koncertu ili nastupu. Evo, već kad ste sad malo prije spomenuli supružnike, možemo se nekako nadovezati. I vi i vaše obitelji ste zapravo aktivno uključene i vaša djeca, eto, potomci, također su sudjelovali koliko su mogli u tom svemu. Da, jesu. Može se reći da tu ima jedno 3, 4, 5 obitelji gdje su i suprug i supruga i djeca sudjelovali. Tako da to je lijepo. Sve nekako kreće iz kuće. Da, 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 da. Eto, onda se moramo osvrniti na vaše nastupe. Recimo na misiji za Dan bolesnika u Kliničkom bolničkom centru koji se održavaju svake godine. Tako je. To je tradicija koja se svake godine održava i na toj svetoj misi smo mi pozvani da uveličamo to slavlje. To je jedan mali prostor u bolnici, kapela je jedna koja je tako dosta malo ljudi stane. Ali to bude dosta svečano i svake godine misu služi biskup, sada Đuro Hranić, prije je bio Marin Srakić, tako da je to dosta velika svečanost. Između ostalog, pjevate i na jako puno humanitarnih koncerata, pa evo, možete izdvojiti neke. Da. Pa, pozivaju nas ljudi da se odazovemo i recimo sad zadnjih godina smo najviše nastupali za takozvane Marijine obroke. To je za gladnu djecu po Africi i po drugim dijelovima. U cijelom svijetu je ta organizacija poznata i tako da mi vrlo rado nastupamo. Evo, nekako najskorašniji nastup koji vas čeka je ovaj božićni, ako se ne varam. Da, da, da. Evo, znači, sad imamo... polako pripreme već kreću. Da, sad kreću. Prije toga ćemo imati susret zborova u Đakovu. To je, čini mi se, 12. 11. A iza toga uvijek, već jedno 23-4 godine zaredom, imamo na Svetog Stjepana, dakle drugi dan Božića, imamo božićni koncert. I evo sad s novim dirigentom smo počeli pripremati. Vidjet ćemo kako će sad to biti. Evo, recite. Da, evo, ja ovom prilikom vas pozivam da dođete na taj božićni koncert, pa da ga cijeloga snimite. Imat ćete materijala možda u ovo božićno vrijeme, pa tako je to puštati tako kad vam je potreba. Nekakav da, prazan prostor. Kad je prigodno. Tako je. Evo, nekako da se dotaknemo. Zapravo, sve to nije lako izmoći bez potrebnih sredstava i ta putovanja i odlaska možda tako negdje dalje van Hrvatske. Grad, županija, imate li potporu? Pa da, imamo potporu od grada i županije, na tome se zahvaljujemo normalno ovom prilikom. S tim da isto tako skupljamo redovito članarinu koja isto nije zanemariva. Tako da s tim sredstvima ponekad i neki, ne znam, poduzeća, firme, donacije koje nam eto izađu u susret, pa onda s tim eto tako pokrivamo jedan dio troškova od tih putovanja i plaćanja ljudi koje eto jednostavno morate platiti od korepetitora, od sada i dirigenta. Za nagodinu je to, možemo reći, obezbjeđeno. Tako je. Za nagodinu, ja se nadam, jedan dio, veći dio smo eto na neki način osigurali. Sad ćemo vidjeti, još godina je duga, pa valjda će se još neko priključiti u tome. Moramo se malo angažirati više, pa ćemo imati. Pa da. Evo, još jednom za kraj možete pozvati naše građane da se pridruže evo vašem pjevačkom društvu Svetog Josipa Osijek i da evo da se poveća taj broj članova i da vaša aktivnost bude još veća i da vas evo možemo pratiti i gledati na što više mjesta. Da. Evo, ja bih rekao da je naše sjedište u dvorcu Mačkamama. To je nedaleko Bosutskog naselja, svi sad to zovu Bosutsko. I posebno mlade, srednjoškolce, studente pozivamo da nam se pridruže.
nije prezahtjevno. Imamo jednu probu tjedno dok se uvježbavamo, posebno ženski dio, posebno muški, a pred nastupom dvije probe koje traju sat i pol. Dakle, nije ništa zahtjevno. Nastojat ćemo što više putovati, tako da što je mladima zanimljivo, i željeli bi da to društvo prepustimo mladima. Pa evo, isto to što je gospodin Klajić rekao, ja isto to tako razmišljam, ali bi ja još na kraju eto spomenuo isto tako čovjeka koji je stvarno ostavio tako jedan veliki dio svoga života u tom društvu i prije toga u zboru, a to je naš bivši dirigent gospodin Vladimir Peljhan. Njemu stvarno treba odati veliko priznanje i zaslugu što je taj zbor uopće opstao, jer bez njegove stručne pomoći i vodstva mi ne bi nikada postigli ono što jesmo. Pa evo, zapravo mali ljudi su tu koji čine i potpomažu da se tako nešto i održi i da evo i u budućnosti se održavaju koncerti i da društvo i dalje živi i obogati se novim mladim članovima. Da, to želimo. Da. Tako je. Evo, još jednom hvala vam na gostovanju. Bilo mi je drago. Bili ste mi evo divni gosti i želim vam puno uspjeha u budućnosti. Hvala i vama najljepše što ste nas pozvali. Hvala vama, bilo je ugodno. Tako je. Zahvaljujemo. Poštovani gledatelji, gledali ste još jedan Otvoreni studio. Ostanite dalje uz program televizije Slavonije i Baranje.